Poštovani gledatelji, dobro večer u emisiji iz općine Šenkovec. U nešto više od pola sata emisije govorit ćemo o projektima koje je u toj našoj općini pokrenula nova vlast, te o tome kako nova vlast zadovoljava potrebe žitelja dvaju općinskih naselja Šenkovca i Knezovca. Dobrodošlicu i dobro večer želim općinskom načelniku, gospodinu Vladimiru Novaku. Dobro večer, gospodine Novak. Dobro večer vam. Kako ste? Pa evo, dobro. Jeste spremni za razgovor od jedno 40-45 minuta? Pa vidjet ćemo. Zabrojit ćemo sve što ste radili i zapravo ćemo se fokusirati na ono od kad ste vi preuzeli vlast. Dakle, to je bilo negdje polovinom nakon lokalnih izbora, ili tako? Tako. 2009. godine, pa ćemo proći 2009. 2010. 2011. Na neki način podnijet ćete račun javnosti, a pogotovo mještanima Šenkovca. Naravno. Ovako, svi znamo ovdje u Međimurju gdje je općina Šenkovec, što je općina Šenkovec, međutim naše gledateljstvo je malo šire, to je područje Varaždinske županije, područje Podravine, dakle Koprivničko-križevačke županije, pa kako biste nekome koji je došao ovdje ukratko predstavili vašu općinu, što biste rekli? Pa vrlo kratko, u par rečenica, dosad se to jedna općina, vam reći dva mjesta, vrlo, vrlo lijepa i pogodna za življenje. To je mala općina ispod 3000 stanovnika koja ima apsolutno sve koje jednom čovjeku treba za lijep i ugodan život. Znači, ono što je izuzetno bitno i što je izuzetno pogodno je to da smo, vam reći, skoro pa na kilometar do grada Čakovca, znači blizu nam je jedan, znači na glavni grad Međimurja. Samim time je i interesantno ljudima koji dolaze, puno ljudi svaki dan pitaju za eventualno neka gradilišta, za neka mjesta gdje bi mogli kupiti eventualno ili se skućiti u Šenkovcu, jer svi bježe nekako iz grada na selo, a u Šenkovec je jedno mjesto koje ima apsolutno sve. Znači, imamo školu, imamo vrtić, prekrasan vrtić, imamo knjižnicu, čitaonicu, ganc novu koja funkcionira, imamo puno udruga koje funkcioniraju, znači apsolutno sve kaj treba za jedno lijepo življenje. Ugodno življenje. Da. Svojedobno je bio trend, jel tako? Da su Čakovčanci išli u Nedelišće, pogotovo tamo ona, ne znam kako bi službeno zovete tu zonu, kad se ide od bolnice na ulica Ravno, pa... Ma, od bolnice Ravno, to je, znači, dođe se to tamana između Miholjana i Šenkovca, pa još nije, nekad još uvijek to je trend. Sve više ljudi u principu žele mjesto gdje mogu mirnije, ja moram reći, živjeti, a opet nisu daleko od grada, nisu daleko od svojih radnih mjesta, pošto većina ovoga ljudi rade u Čakovcu. Mm-hmm. Kroz naš razgovor, ja sad mogu donijeti zaključak jer ste me malo uputili što se u toj općini događa. Međutim, puno se priča o novom teritorijalnom ustroju u Hrvatskoj. To je nova vlast rekla da će ostaviti, neće baš prvo će srediti ekonomiju, negdje pod krajem mandata. Je li općina Šenkovec samoodrživa? Kako bi to rekao? Pa, općina Šenkovec, mogu neskromno reći, ne zbog mene, nego čitave svoje konstrukcije, ne da je samo održiva, nego može biti primjer kako općina mora funkcionirati. Mi smo prema nekim zadnjim ovoga analizama koje je izašao u časopisu Forum, evo jedan podatak, od 400, ne znam, 50 koliko općina, mi smo osma općina od dna prema gore, po udjelu koliko izdvajamo za plaće i materijalne troškove u općini naspram našega proračuna. Znači, u principu ne da smo samo održivi, nego smo i primjer kako to treba funkcionirati. Uh-huh. Znači, ne dolazi u obzir ukidanje. Ja mislim da nema teoretske šanse. Gospodine Novak, to se vidi i po, kako se to veli, to žene bolje vide po izgledu, da ste mladolik. Nisam vam isto ostale komplimente davati jer se u to ne razumijem kada su muškarci u pitanju. Koliko imate godina? Evo, imam punih 34 godine. Jeste li vi među najmlađima, sigurno jeste, jeste li možda najmlađi međimurski općinski načelnik? Ja, da, u Međimurju sam najmlađi. Definitivno, da. Pa što vam je to trebalo? Vi ste po struci glazbenik, da, imate da. Svoje instrumente, imate svoju djecu u školi. Da. Imam, da, ja sam profesor glazbene kulture po struci i pa, u principu se ta ideja razvijala natrag par godina prije, znači prije izbora koji su bili. Imao sam neke ideje, imao sam neke, vam reći, vizije, neke ideje
kako ja mislim da bi to sve skupa trebalo izgledati. I okupio sam oko sebe jednu ekipu istomišljenika, isto mladih ljudi. I na kraju krajeva sad je jedan od tih je moj zamjenik, gospodin Horvat Saša, kojim smo krenuli u principu da vidimo kako bi to na najbolji način trebalo izgledati, kaj nama treba uopće, na koji način da to sve skupa posložimo. Znači organizacijski rekonstruiramo neke stvari koje mislimo da možda su se mogle drugačije napraviti i krenuli smo tu cijelu priču, ajmo reći, nadobudno, sa puni entuzijazma i sa volje i želje da napravimo svima drugima, znači sami time i nama samima jer mi živimo tu, mm-hmm. i naša djeca da imaju neko bolje mjesto za život, neka ljepšega, neka boljega i da ljudi jednostavno tu gdje žive, da žive ljepše i ugodnije. Ne? Mladi ljudi baš ne vole toliko politiku, međutim vi ste jedan od onih koji je uzeo stvar u svoje ruke. Pa gledajte, danas je poprilično nepopularno biti političar i mogu vam reći da u masu slučajeva kad razgovaram s ljudima ili s nekima, političar prva asocijacija je da ste ovakav, onakav, znamo, mediji bruje danas o svima i svačima, ali ja sam tu i moji kolege smo tu da dokažem da se to može drugačije. Mm-hmm. Se može drugačije, da ne mora nužno biti neko političar i da na temelju toga ima neku određenu korist, da ima neke afere, neke repove iza sebe. Išli smo u priču, ajmo raditi to najbolje što znamo, na fair, pošten i korektan način. Svi smo situirani, mm-hmm. i moj zamjenik i pročelnik koji sad u Šenkovcu zaposlen kao pročelnik, kolega Kajmović, i ja, svi imamo sve što nam treba za život, malo djecu i znači apsolutno nam više ništa ne treba. Kad ste postali općinskim načelnikom, dakle sada ste to, koliko je to već, 2,5 godine, ili tako? Da, 2009. 2,5 godine, tu dolazite u kontakt naravno s drugim načelnicima, dolazite, susrećete se s konkretnim problemima koji nisu uvijek brzo i lako rješivi. Da. Nije sve tako lijepo kao u glazbi? Ne, nije sve tako lijepo kao u glazbi. Mogu vam onako iskreno reći svima i svim vašim gledateljima da me ništa na ovom svijetu nije moglo pripremiti na ono što me čekalo. Mm-hmm. Kao općinskog načelnika i stvarno ovako sad mogu reći bez neke kurtoazije da to je jedan od najzahtjevnijih poslova koje sam ja radio, a radio sam dosta poslova mimo glazbe i sa strane, puno sam radio i kao srednjoškolac i kao i student svakakve poslove, ali ovo je jedan od najkompliciranijih poslova s kojim sam se ja susreo. Morate biti ekonomista, financijaš, pravaš, općine su male, nema puno zaposlenih ljudi, ne možete priuštiti nekog pravnika koji će sjediti do vas i koji će vas uputiti u svaki... Dakle, morate malo listati zakone, ne? Ma listamo i svi koliko možemo, koliko umijemo, dobro funkcioniramo sa udrugom općine i gradova, oni imaju tamo svoju opet pravnu službu, njima smo sad počeli češće koristiti zadnjih godinu dana, ako nam nešto baš nije jasno, njima uputimo neka pitanja. Ono što sam htio reći da onaj koji ulazi u tu cijelu priču, da ne može biti pripremljen 100% na ono što ga čeka. Mm-hmm. To vas pitam, s obzirom da općinski načelnici koji su dugo na tim funkcijama, neki imaju više mandata, pa su relativno ljudi u srednjim i starijim godinama, to su, kako bi rekao tako, bez uvrede, nije to nekakva uvreda, onako, stari lisci. Kako ste se snašli među njima i da li ste nailazili na nekakvu možda posprdni stav, što ti mladac znaš, trebaš malo peći zanat i tako? Pa nije bilo nekakvih takvih komentara, uvijek je bilo rezerve, pogotovo prvih godinu dana. Ne mogu reći od strane starih kolega, ostalih načelnika, jer ja sam se uvijek, takav sam i po prirodi, da mislim da nema glupih pitanja, samo glupih odgovora. Ja se nisam libio nazvat starije kolegu u susjednu općinu Nedlišće, Strahoninec, Pribislac, mm-hmm. bilo ko to bio, i pitati neke stvari koje nisam znao. Kako rješavati? Ja to ne znam. Evo, pomognite mi da vidim kako najbrže napraviti, realizirati, to jest riješiti problem koji se pred menom našao. Mm-hmm. Ne? Samim time što i naše općinsko vijeće je isto vrlo interesantno posloženo. Rečite sastav općinskog vijeća. Možete po strankama ili kako? Pa možete i stranački, zašto ne? Pa evo, sastav vijeća je izuzetno šarolik. Tri vijećnika su iz Hrvatske narodne stranke. Dva vijećnika su iz HDZ, Hrvatska demokratska zajednica, plus HSLS. Znači tri. Opet, tri su isto SDP i HSU.
to je 9, ima i HSS 1, ima i 3 su nezavisna. Uh-huh. 3 su nezavisna. Dakle, znači, šaroliko, ko vlada? Dobro pitanje, to ću reći ovako, prvi godinu dana je bilo dosta... Vi ste u HNS-u, da ne bi... Da, ja sam u Hrvatskoj narodnoj stranci, da. Uh-huh. Ja, prvi godinu dana je bilo dosta, reći, teško, jer sasvim normalno tu sjede ljudi koji su samo osnutka općine u nekim funkcijama, bilo to vijećnici, bilo to načelnici, zamjenici načelnika, predsjednici vijeća, ljudi koji znaju kompletnu povijest svih projekata, ljudi koji znaju sve u općini. Uh-huh. I nije bilo jednostavno, u principu ljude, prvenstveno mi bila zadaća uvjeriti te ljude da ja nisam došao tamo politizirati, da nisam došao raspravljati čija je stranka bolja, pametnija, ko ljepša, ko ima ljepša tri slova, nego od samog početka, to se točno sjećam na konstituirajućoj sjednici, sam rekao da zaboravite da sam ja HNS, ja sam Vladimir Novak. Mm-hmm. I razgovarajte, molim vas, s menom kak Vladimir Novakom. Mm-hmm. I trebalo je poduže vremena da se to stvarno i ostvari, jer ja od prvog dana nisam imao većinu u vijeću, nisam imao tu komociju da dođem na općinsko vijeće i budem siguran da sedam ruku moj strže u zraku šta god meni palo na pamet. To kod mene nije bio slučaj, još danas nije. Ali evo ga, nakon godinu dana moram reći da se poprilično situacija stabilizirala, čak što više vijeća su ugodna, znači sjednice općinskog vijeća, ljudi su prepoznali, većina vijećnika, normalno, ne mogu reći svi, uvijek ima ljudi koji misle drugačije, što je apsolutno normalno pogotovo u tom poslu. I na kraju krajeva uvijek došli smo do te situacije da bilo koji projekt je pred nama, bilo koji problem je pred nama, sjednemo i riješimo ga, ajmo reći na neko opće zadovoljstvo, neku opću korist. Jer pogotovo male sredine kao što smo mi, a bilo koje sredine u Međimurju, osim Nedelišća koja je velika općina, najveća, s kojom bi mogao čak i grad biti, nema mjesta nekim prepucavanjima, ne bi smjelo biti. Dobro, ima uvijek ljudi različitih mišljenja i oko nekog projekta jasno, se razilaze. Jasno, normalno, ali u principu su svi više manje želimo isto. Želimo bolju cestu, želimo ovu zgradu poboljšati, želimo rekonstruirati ovo, želimo dječje igralište, svi želimo isto. Možete reći da li se može reći da je princip rada u vašoj općini, unatoč naravno kritički tonovima, oporbi i tako dalje, prije suradnja nego li svađa? Apsolutno. Sad to mogu reći definitivno i moram zahvaliti svim općinskim vijećnicima s kojima vrlo lijepo suradnju, uopće nije bitno s koje su stranke, koji su stranci ovoga, i to je najviše zahvaljujući predsjedniku vijeća gospodinu Beložiću koji je stvarno to dobro iskoordinirao i koji uvijek, on je jako čovjek koji voli konstruktivan način rješavanja problema i isto ne voli svađe, kao je meni isto jako bitno, i mogu reći da danas to poprilično orkestralno dobro štima. Mm-hmm. Evo, budući da ste glazbenik, dakle orkestar, dobro štima sa nekoliko, naravno, disonantnih tonova, čega uvijek mora biti. Uvijek neko mora fora.